kolegice i kolege. Evo vidjeli smo ovdje ukratko strategiju grada Zagreba i ona samo potvrđuje da je Zagreb bio i ostao mjesto u kojem se u političkom, društvenom, gospodarskom, kulturnom, obrazovnom i znanstvenom smislu predstavlja izvorište ideja, mjesto sa kojeg su krenula brojna rješenja u svoju realizaciju. Zbog takve svoje uloge Zagreb sa punim pravom u Hrvatskoj smatraju referentnom točkom za razumijevanje života u drugim regijama. SDP je u Zagrebu godinama provodio projekte u težnji da postanemo grad po mjeri čovjeka, a pritom smo uvijek vodili računa o najugroženijima. I zato s punim pravom nosimo naziv socijalno najosjetljivije grada. Ono što kao socijalni standardi živi u Zagrebu, nažalost ne postoji u velikom broju hrvatskih gradova i općina. Naš je zadatak da organiziramo državu u kojoj će socijalna pomoć biti usmjerena kao onima koji ne mogu zaraditi za život, ali isto tako osigurati da socijalna pomoć ne bude predmet manipulacija i pokriće za život bez rada. Jednako tako, dužni smo osigurati brigu onima koji se ne mogu brinuti za sebe. Da bismo to učinili što je moguće bolje, decentralizirat ćemo funkcije i socijalne skrbi i zdravstva, sve one koje mogu na lokalnoj razini puno bolje rješavati probleme građana, jer se na lokalnoj razini problemi bolje vide, pa se mogu bolje i nalaziti rješenje. Država je dužna svakome pomoći dok ne nađe novi posao, pomoći mu u traženju tog posla, dodatnom obrazovanju. Mi u SDP-u ne želimo odgajati čitave generacije koje žive od novca sa Zavoda za zapošljavanje ili od pomoći iz Centra za socijalnu skrb. U zadnjih nekoliko godina, najviše zbog nedostatka političke volje, ali i odgovornosti da se krene u reformu mirovinskog sustava, dobili smo veliki broj umirovljenika i sve veći realni pad mirovina. Stvorena je nacija mladih umirovljenika, nacija umirovljenika za čije mirovine, ako ovako nastavimo, više neće imati tko raditi. Budućnost naših generacija i oni koji dolaze morala bi ovisiti o 1,5 milijuna ili 2 milijuna zaposlenih građana u Republici Hrvatskoj, jer ovo malo što danas radi i stvara ne može to osigurati. Zbog toga je temelj naše politike jačanje gospodarstva i otvaranje novih radnih mjesta. Samo nova radna mjesta mogu osigurati stabilne mirovine, kvalitetnu socijalnu skrb, besplatno obrazovanje, sigurnu i svima dostupnu zdravstvenu zaštitu. Mi SDP-ovci svojim građanima nudimo pošteniju i pravedniju politiku. Nudimo pravila igre jednake za sve. Nudimo političare u službi građana. Nudimo ono što najveći broj građana danas traži, a to je promjena. Građani se ne boje promjena, jer znaju da ovako dalje ne ide. Samo moraju dobiti garanciju da njihova odricanja neće više biti u službi bogaćenja pojedinaca, već biti zalog za bolju i sretniju budućnost. Hrvatska je danas zemlja tužnih, apatičnih, razočaranih, nepovjerljivih ljudi. Mi znamo kako Hrvatsku učiniti poželjnim domom vrijednih i poštenih ljudi, kako Hrvatsku učiniti sretnom zemljom. I zato, drage moje kolegice i kolege, pozovimo građane da nam u tom poslu budu partneri i zajedno s njima krenimo u pobjedu. Hvala vam.